Odnio sam kaznenu prijavu gospođi Šipek. Znači, suradnju imam izuzetno dobru sa državnim odvjetništvom. Kakva je to onda paradržavna organizacija za koju me optužuje HDZ? Ali danas se vidjelo iz Andreja Plenkovića da je za njega zapravo sumnji teroristička organizacija, stranka, jer nam nabraja Damira Markuša, moga prijatelja, koji se sa mnom došao iz svoje Kutine boriti u Vukovar sa oznakama HOS-a, došao se boriti u Vukovar i danas ga taj isti Andrej Plenković koji je jeo kroasane u Parizu dok je Jean-Michel Nicolier koji je ove godine posvećan kolona došao iz Francuske i borio se isto u mom Vukovaru i okretanje teza. Nitko ne osporava taj nesretni mali bezuk što je to napravio, niti itko opravdava, niti ja, niti Domovinski pokret.